upravo postavljeno pitanje. Kako da otvorim srce? Kako, na koji način? Pravo pitanje bi bilo zašto sam ga zatvorila, gdje se to desilo, kako to riješiti. Sve to su teme za hipnoterapiju. A isto tako možemo iscijeliti svoje srce preko srca sa vježbama, ritualima. Znači potrebno vam je neko novo znanje, iskustvo, neka terapija, vježbe, da vi vratite svjesnost u tijelo, da se spojite, povežete ponovo s vašim srcem, da može srce iscijeliti. Sve to radim. Možete si uzeti ili hipnoterapiju, ili si možete uzeti jednu terapiju, ili da vam dam to iskustvo preko vježbi. Ok? Znači, kako iscijeliti srce, kako upoznati snagu svog srca. Sve to vam nudim.